Dragi trećaci, još jedan čas bosanskog jezika i književnosti za treći razred srednje škole. Nakon što smo se upoznali sa književnošću Bošnjaka preporodnog doba, vrijeme je da se upoznamo i sa značajnim ličnostima, književnicima koji su živjeli, svakako dali veliki doprinos kulturi i stvarali u tom književno-historijskom razdoblju. Na prethodnom času vas je kolegica upoznala sa stvaralaštvom Mehmeda Bega Kapetanovića Ljubušaka, prvog bošnjačkog pisa na narodnom jeziku poslije 1878. jednoga od pokretača prvog nacionalnog i političkog lista bošnjaka. Pod snažnim utjecajem nacionalnih ideja Ljubušaka pojavljuje se cijela plejada bošnjačkih pisaca koji grade svoj književni izraz, među kojima se posebno ističe Savet Bek Bašagić, pisac i pedagog koji duboko doživljava svoju epohu i koji najbolje u svoje vrijeme poznaje i ljude i prošlost Bosne i Hercegovine, njene dobre i svijetle trenutke, kao i, kako kaže Džemal Ćehajić, opasne krize kroz koje je ona prošla. Dakle, na današnjem času upoznat ćemo se sa životom i djelom Safeta Bega Bašagića, odnosno radit ćemo izbor iz njegove poezije. Midhat Begić kaže da je Bašagić pjesnik čija biografija treba da se napiše istinita, argumentovana, stilska, sociološko-psihološka, kritički oštra, i pravična, zanimljiva i bogata. Međutim, mi nemamo prostora da se time bavimo, pa ćemo iz te zaista bogate biografije izdvojiti neke bitne podatke, a više prostora i pažnje posvetit ćemo književnim kritikama. Rekla sam vam da vam je za proučavanje književno-umjetničkih tekstova, književna kritika, ma kakvo čitalačko iskustvo imali, veoma bitna, Rekla bih čak i neophodna. Ja sam za ovu priliku uzela ono što je vama dostupno u bibliotekama, a to je Bošnjačka književnost u književnoj kritici, urednika Enesa Durakovića i eseje i kritike Mithada Begića. Safet Beg Bašagić ili Mirza Safet, kako je potpisivao svoje prevode, jedna je od najistaknutijih ličnosti moderne bosanske i bošnjačke književnosti i začetnik bošnjačkog nacionalnog preporoda tokom 20. vijeka. Rođen je 1870. godine u Nevesinju, školovao su Mostaru, Konjicu, Sarajevo i Beču, gdje je priredio za štampu svoju prvu zbirku Trofanda iz Hercegovačke Dubrave, zaslužan je za osnivanje liste Behar, društva Gajret, smatra se najobrazovanijim bošnjakom svoga vremena. Od 1895. do 1899. godine studirao je arapski i perzijski jezik te historiju na Bečkom univerzitetu, nakon čega postaje profesor orientalnih jezika na Zagrebačkom univerzitetu. Bio je i profesor arapskog jezika u Sarajevskoj prvoj tada velikoj gimnaziji a kasnije i kustos Zemaljskog muzeja gdje je radi do svoje penzije. Bio je uključen i u politiku kao zastupnik Bosanskog sabora, a kasnije i predsjednik sabora. Umro je 9. aprila 1934. godine u Sarajevu, a sahranjen u haremu Begove džamije. Za Bašagića kao prosvjetitelja što se jasno uočava u svakom poglavlju njegova dijela, kako kaže Ćehajić, historija nije samo priča o prošlim događajima, nego prvenstveno učiteljica života. Kao prosvjetitelj i učitelj, Bašagić je svoje dijelo uputio prvenstveno bošnjačkom čitavcu. On je sagledavao prošlost i svoje vrijeme i našao da su se savremeni bošnjaci našli u malte sličnim historijskim uvjetima kao nekada. Otuda on konfrontira prošlost, to jest osmanski period, i sadašnjost, to jest doba austrijske okupacije, kada treba pokrenuti bošnjačke mase da se otvore prema svome vremenu i prihvate modernu zapadnu nauku i kulturu. Zato im i poručuje, Zašto mi živimo u trzavici i dan danas? Zašto se ne možemo sprijateljiti sa novim prilikama koje nam je donijela okupacija, kad su naši preci u mnogo težoj situaciji stvorili brzo odluku prema svome osobnom karakteru i preporodili se za kratko vrijeme? Tu odluku stariji bošnjaka, Bašagić, naziva mudrošću i trijeznošću ali uz napomenu da su im prilike i uvjeti diktirali takva preduzimanja. Iz ovoga naziremo da je Bašagića, kao vođu i prosjetitelja svoga naroda, Bošnjaka, potresla njihova neodlučnost i nespremnost da shvate novonastalu situaciju i da prihvate progres i modernu nauku i edukaciju. Bašagić je pravilno shvatio taj trenutak Bosne, koja je na razmeđu istoka i zapada, već u njegovo vrijeme imala i potrebu i mogućnosti, ne odričući se svoga tradicionalno islamskog bića i orijentalno islamskog književnog i kulturnog nasljeđa, da prihvati zapadnu nauku i prosvjetu. On vidi rješenje u sintezi istočne i zapadne kulture, Kultura je opće dobro i ma gdje se stvarala, na istoku ili zapadu, treba je usvojiti. Takav program prezentira Bašagić, koji uvijek, u svim dijelima, izbija kao prosvjetitelj i pedagog Bošnjaka Bosne i Hercegovine. Prvi put u historiji naše poezije Bašagić će postati predmet čitanja, razmišljanja, i suđenja, ne samo muslimanskih, nego i svih ostalih čitalaca i stručnjaka, zaslugom Muhsina Rizvića, koji je priredio izbor iz Bašagića sa uvodnim esejem pjesničko dijelo Mirze saveta. Mi danas nećemo raditi izbor koji je vama datu čitanci, osim pjesme na pučini svjetla, nego ćemo se pored nje upoznati sa još dvije njegove lirske poeme – u pitanju su Bekrijanke i Harabat, a vi svakako uzmite i pročitajte i pjesme koje su vam date u čitankama u pitanju su pjesme Nevesinju i Janje moje. Sve tri pomenute poeme imaju svoju široku i cjelovitu strukturu pjesničkog vijenca stihova, a prva i druga su sa diferenciranjem desiterca, osmerca i šesterca, i to je povod da se istakne Mirzino vrlo često izmjenjivanje metra u pjesmama, što dokazuje njegovo izvanredno osjećanje ritamske vrijednosti u riječima. U Bekrijankama, koje se oslanjaju na izvrstan moto iz Hajama o hedonističkoj filozofiji života, dat je u stvari jedan pjesnički proglas o izravnom prijanjanju pjesnikova bića za darove života. U prvom redu za ljubav i vino, ali svemu tome stoji na ishodu duša i poezija. Ja kako bi bilo pusto, puno vina što pjenuša, pa još k tome slatko, gusto, da, pijuć ga, pjeva duša. Karakteristično je da s tom vizijom ide i prometejska spoznaja svijeta, pa će on u toj pjesmi reći Zar je grijeh ako piće duhu mome krila dade, pa se digne ko prometej da božansku vatru krade. Sasvim u istočnjačkom stilu pjesnik tu svoje ime upliće u probleme vječne adamske sudbine, za to Mirza vako živi. Vazda pjeva, ljubi, pije. Leti kao soko sivi na krilima poezije. Posebno je impresivna slika iz prve pjesme u ovoj poemi, sto derviša u krčmi sa izjesnom humornom i ironičnom vidrivćevski raspojasanom blizinom vjere i hereze. Bijele čalme i zelene po vazduhu širom lete, a starije fanatika sijevaju glave svete. Bašagićev harabat sastoji se iz nekoliko mistično-meditativnih pjesama, u kojima pjesnik, nadahnut hafizovim stihovima, a hafiz je u neku ruku bio njegov pjesnički uzor, snagom fantazije dočarava jedan novi, nepoznati kraj, i svijet za kojim je toliko tragao. Kako bi u toj zemlji istine, u Harabatu, našao palaču, u stvari pjesničku zgradu, koju je stvorila bujna mašta perzijskog naroda i tamo sreo ljude gdje sretno žive. Za razliku od Bekrijanke, Harabat je sjače naglašenom simbolikom pjesnikove vizije svijeta, u stvari je to slika dvora poetskih odabranika, koji samim svojim zvanjem tumača Božje mudrosti stoje iznad ograde religije. Ovdje te niko pitati neće. Pred kojom vjerom saginješ glavu? Ovdje se miso slobodno kreće. Vjeruj što hoćeš, živi u pravu. To izvanredno pjesnikovo snoviđenje otkriva nam duhovnu stranu njegove za zemlju vezane filozofije, koja kaže da životu i njegovim vrijednostima, kao i čitava islamska civilizacija. Oda si zdravo, moj divni svijete, ala si krasan u svome sjaju. Ne boj se stuhe i more klete, one će skapat u svome vaju. A kraj te poeme kazuje nam njen smisao gdje ime Lada na jedan put nama otkriva nit slavenstva u tom pletivu sna i poezije. O istom sada na umi pade, kad oko sebe razgledah živo. Opojen miljem vesele Lade, da sam o svijetu ljepšemu snivo. ne u gotičkoj tmini, već na pučini svjetla, stoji vječna tajna saznanja posredstvom poezije. Na pučini svjetla gori kao alem žiška sjajna. Da je shvati, svak se mori, a svakom je opet tajna. Ovo su stihovi iz izvrsne filozofske poeme na pučini svjetla bez koje, kako kaže Mithat Begić, ne bi trebalo da bude i jedna ozbiljna antologija bosansko-hercegovačke poezije. Nju je inače uvrstila u svoju znamenitu antologiju sufijskih tekstova i Eva de Vitraj kao primjer izuzetne pjesme sufijske poezije. A ova poema sa svojim klasično izrađenim i prelivnim ritmom svojim divnim rasporedom u Rimama. Konačno nam je danas otkrivena kao dokaz da je Bašagić bio svakako najveći muslimanski i jedinstven jugoslavenski pjesnik istočnih bogatstava duhovnog stvaralaštva. Današnji čas završavamo riječima Safeta Bega Bašagića. Jedan narod može doživjeti politički, socijalni i ekonomski fijasko u svojoj postojbi. Sve je to privremeno. Sve može biti od danas do sutra. Ali ipak ima da nešto što nije prolazno. Što ne može ni puki slučaj, ni najljučiji neprijatelj ništiti. A to su umotvorine koje mi zovemo literaturom. Taj triumf ostaje za vijeke, jer je on amanet budućim naraštajima i vremenima. Ako vam se dopala poezija Safeta Bega Bašagića, pronađite u vašoj biblioteci još neke njegove pjesme i pročitajte ih. Lijep pozdrav!